Poštovane kolege vijećnici, načelniče, pomoćnici, načelnika, sve vas pozdravljam i otvaram 22. sjednicu Općinskog vijeća Busovača. Konstatiram da je na današnjoj sjednici nazočno svih 25 vijećnika. Na klupama ste dobili izvod iz zapisnika sa kolegija Općinskog vijeća održanog 13.5. Također ste dobili izvješća, zapisnik sa sjednica povjerenstva za propise i povjerenstva za proračun. Također u materijalima smo dobili svi odgovor na vijećničko pitanje koje je na posljednjoj sjednici postavio vijećnik Dragan Lovrić. Evo, pitam Dragana da li je zadovoljan ponuđenim odgovorom, da li ima komentar. Evo, javlja se, izvoli Dragane. Pozdravljam sve nazočne. Zahvaljujem se na odgovoru na moje vijećničko pitanje postavljeno na prošloj sjednici i pohvaljujem ove odgovore. Međutim, čitajući ove odgovore, došao sam na ideju, odnosno imam jedan prijedlog za načelnika, za službe, da se razmatri mogućnost uskraćivanja, recimo, u smislu financijskih drugih projekata ovim mjesnim zajednicama gdje je evidentirane ove divlje deponije, a koje su pod navodnicima isključivo krive za te evidentirane deponije. Zahvaljujem. Da li ima vijećničkih pitanja za danas? Gospodin Zoran Marić, predsjednik kluba vijećnika HDZ-a 1990. Zorane, izvolite. Hvala lijepa, sve vas srdačno pozdravljam. Pozdravljam i građane putem radio postaje Busovač. 2.2.2015. godine ispred mjesne zajednice Kaonik, podružnica podjele, upućen je jedan zahtjev za pomoć na saniranju lokalnog puta u naseljenom mjestu podjele. Mještani se pitaju zbog čega je to odbijeno, jer imamo informaciju da je dobio predsjednik mjesne zajednice gospodin Šahman, da je ta bilanca došla, zbog čega razlog da znamo. Toliko, hvala. Zahvaljujem. Imali novih vijećničkih pitanja? Gospodin Josip Mravak, vijećnik. Uvažena predsjedateljice, načelniče, pomoćnici, načelnika, kolege, vijećnici, poštovani slušatelji radio postaje Busovača, sve vas srdačno pozdravljam. Za današnju sjednicu primio sam vijećničko pitanje službi za prostorno uređenje, urbanizam i stambene poslove. Pitanje glasi: što navedena služba općine Busovača planira za poduzeti po pitanju označavanja ulica sa prometnim znakovima kako okomitim, tako i vodoravnim, sa posebnim naglaskom na uži centar grada? Hvala. Hvala. Pitanje će biti u pisanoj forme ovdje, dobro. Ima li još vijećničkih pitanja? Ukoliko nema, evo, pomoćnik načelnika je želio odmah dati odgovor na jedno pitanje. Izvolite, Nasere. Sve vas lijepo pozdravljam. Ovo pitanje što je gospodin Marić postavio, kad su u pitanju ovi zahtjevi pomoći mjesnim zajednicama, mi da bi ispoštovali rokove, mi odgovaramo na taj način da kad budu se, znači, stekli uslovi, prije svega financijski, da će se to i odraditi. U tom smislu je, znači, odgovarano, a nije odbijeno.
mislim da je to tako, jer ne možeš ti, odbita ne možeš ni prije, nego kad budu se stekli uslovi, znači realni, doći do realizacije tog zahtjeva. Tako da je to odgovoreno u tom smislu na ovo ispred mjesne zajednice kao onih što je postavio gospodin Zoran Marić. Hvala. Hvala. Da li ima još vijećničkih pitanja? Nema. U materijalima za današnju sjednicu dobili smo i izvod iz zapisnika sa prethodne 21. sjednice. Kao što vidite, kao što je bila i sjednica i duža i teža, tako je i zapisnik duži, opsežniji, deblji, pa evo, da li, nadam se da ste pročitali, da li ima primjedbi na ponuđeni zapisnik? Ukoliko nema, zapisnik se smatra usvojenim. Kolegi općinskog vijeća je predložio dnevni red koji ste dobili, za koji ste dobili poziv i materijale. Kolegi je i jutros održao sjednicu i predložio isti dnevni red. Da li ima eventualno primjedbi, prijedloga za izmjenu ili dopunu dnevnog reda? Ukoliko nema, ko je za ponuđeni dnevni red? Ko je za? Ima li netko protiv? Nema suzdržanih? Nema, konstatiram da je dnevni red za današnju 22. sjednicu općinskog vijeća usvojen ovako. Pod 1. Izvješće o izvršenju proračuna općine Busovača za period 1.3.2015. godine. Pod 2. Izvješće o radu javne ustanove Centar za socijalni rad Busovača za 2014. godinu. Pod 3. Izvješće o radu udruge dobrovoljnih vatrogasaca za 2014. godinu. Pod 4. Informacija o radu javnog poduzeća Radio Busovača. Pod 5. Prijedlog odluke o komunalnom redu. 6. Informacija o realiziranim zaključcima općinskog vijeća Busovača za 2014. godinu. I pod 7. Tekuća pitanja. Prelazimo na prvu točku dnevnog reda, a to je izvješće o izvršenju proračuna općine Busovača za period 1.3.2015. godine. Pa pozivam predlagača ovog izvješća, pomoćnika načelnika, pomoćnicu, gospođu Zorku, da nam prezentira ovo izvješće. Zorka, izvolite. Ja vas sve srdačno pozdravljam. Vi ste dobili u materijalima izvještaj za prva tri mjeseca u tabelarnom i tekstualnom dijelu, međutim ja ću još kratko malo ovim stavkama zbog naših slušatelja objasniti neke stvari. Znamo da je plan, znači, za 2015. godinu proračuna planiran iznos od 3.706.600 maraka. Za prva tri mjeseca ostvareno je 922.289,88, odnosno 24,88%, znači od planiranog proračuna. Kad ovo pogledamo, vidimo da je to za 0,12%, znači manje, odnosno za 4.360,12 konvertibilnih maraka u odnosu na plan za 2015. godinu. Sad kad gledamo porezne prihode, znači vidimo da su oni ostvareni sa 489.779,08, odnosno sa 24,33%. Kad malo pogledamo strukturu ovih poreznih prihoda, za nas jedna od najznačajnijih je, znači, prihod od PDV-a i vidimo da je on ostvaren za manje za 1,87% u odnosu na plan. Ali ako pogledamo porez na promet nekretnina, on je ostvaren za 8,02% više. Znači, jedni su ostvareni manje, jedni više u odnosu na plan. Ako gledamo neporezne prihode, oni su ostvareni u iznosu za 413.410,80 maraka, odnosno sa 43,82% u odnosu na plan. Recimo, prihodi od rente su ostvareni za 9,58% manje u odnosu na plan,
ali su zato komunalne naknade za 36,40% ostvarene više. A znamo to je zbog onih tužbi koje su bile prošle godine, pa je znači uplata stigla tek uglavnom u drugom mjesecu ove godine. Ako gledamo tekuće potpore, znači samo 19.100 maraka, odnosno 2,55% u odnosu na plan. Što se tiče grantova sa viših nivoa, odnosno od federacije i kantona, pomoći znači u prva tri mjeseca, a znamo zbog čega nije bilo uopće pomoć. Imamo znači sa 38,20% ostali grantovi su ostvareni. Ako sad pogledamo malo strukturu ostvarenih izdataka, znači oni su ostvareni sa 725.381,78, odnosno sa 19,57% u odnosu na plan. Znači ostvareni su sa 5,43% manje, odnosno za 201.268,22 marke u odnosu na plan. Kad gledamo u strukturu, znači tekući izdaci su ostvareni sa 708.577,36, odnosno sa 25,78%. Ovdje vidimo da je nabavka kurirskog materijala ostvarena više za 16,30% u odnosu na planirani, znači iznos za prva tri mjeseca. A to je i razumljivo jer u prva tri mjeseca imamo znači i pretplatu na ove naše i časopise, što u toku godine znači dobivamo ove stručne časopise, ne znam, službene listove, pravne savjetnike i ostali. Znači, vidimo za šport ostvareno sa 10,61% više nego plan, a i to znamo da je bio uskršni turnir i znamo da je općina Busovača bila domaćin za kantonalnog izbora športaša godine. Znači to se desilo u prva tri mjeseca pa je malo poremetilo ovaj procenat. Vidimo da je radio postaja ostvarena za 8,33% više od plana. Ova stavka udruge i mjesne zajednice za 9%. Udrugama je dato po kriterijima znači koji su usvojeni, koje mi još uvijek imamo, znači nije bilo promjena, s tim što je oko 2000 prebačeno ovim udrugama za izbore, ali međutim imamo mjesne zajednice gdje je isplaćeno 4044,74 marke. To je bilo uglavnom vodovod i kanalizacija. U Buseljima je bio jedan manji iznos za vodovod, a za kanalizaciju za Kaonik i Bare. I ima jedan manji potporni zid u Kutišu. Znači to je jedan manji iznos za mjesne zajednice uložen. ZKP javna rasvjeta je više za 7,96%, a i to je zimski period, znamo da se javna rasvjeta više troši i struje, znači u tom periodu skuplja. Za kulturu je prebačeno više za 6,67%. Za hitnu pomoć i mrtvozorstvo isto je prebačeno više za 52,26%, odnosno za 50%, a i tu je bila cesija sa Čajkušićem u iznosu od 10.339, a znamo to je gorivo koje Dom zdravlja znači koristi. Imamo znači za prirodne i druge nesreće 17,63%, a to su znači uglavnom klizišta, ne znam, naspanje puteva i sve, znači posljedica poplavi što je bila, pa se uglavnom ova i prva tri mjeseca su stigli računi i radilo se znači. Imamo kapitalne izdatke koji su ostvareni sa 16.804,42 marke, odnosno za 2,23% samo u odnosu na plan. Ovdje je bila jedna malo značajnija uplata za sportsku dvoranu od 10.474 marke i imali smo kanalizacijunu mrežu od 4.357, UMZ Rumlje od 1.050 i Kačunma gore prema silosu 3.307,60 maraka. E sada kad pogledamo strukturu prihoda i rashoda vidimo da je ostvareno više prihoda za 196.908,10, znači to nam je suficit i on je znači koristi se za otplatu domaćih pozajmljivanja, odnosno za pokriće rashoda iz ranijih perioda, tako se znači stavka zove. E, ja sam toliko ukratko, pošto smo već imali 21 strancu tog tekstualnog i tabelarnog dijela, pa sad i ovo sve da ne piše, malo sam ovo pripremila da usmeno pripremim. Ako ima još pitanja, nejasnoća, ja ću pokušati odgovoriti. Okay. Zahvaljujem.
Izvješće o izvršenju proračuna kao i ostali materijal koji je dostavljen za ovu sjednicu razmatralo je povjerenstvo za propise, čiji ste zapisnik dobili na klupama, koje je konstatiralo da su radni materijali usklađeni sa zakonskim propisima, da isti može se razmatrati na sjednici općinskog vijeća. Dakle, bez primjedbi su materijali, konstatiralo je povjerenstvo za propise, kao i povjerenstvo za proračun. Dakle, razmatralo materijale i uputilo općinskom vijeću na razmatranje i usvajanje. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda, dakle izvješće o izvršenju proračuna općine Busovača za prvi period 1.3.2015. godine. Ko se javlja za riječ? Gospodin Emil Velte, predsjednik kluba vijećnika Hrvatske demokratske zajednice. Emile, izvolite. Hvala predsjednice. Uvažene dame i gospodo, poštovani slušatelji radio postaje Busovača, sve vas lijepo pozdravljam u svoje osobno ime i u ime kluba HDZ-a BiH. Ovako, znači, razmatrajući ovo izvješće o izvršenju proračuna općine Busovača za razdoblje od 1. do 3. mjeseca 2015. godine, mora se priznati da je izvršenje proračuna za prva tri mjeseca poprilično ujednačeno, da su većinom prijedlozi i sugestije kluba vijećnika HDZ-a BiH iz prethodnih razdoblja prihvaćeni i uvaženi. Na to vam se ovom prigodom zahvaljujem, načelniče, i vašoj službi. Kada pogledamo malo prihodovnu stranu, odnosno izvršenja proračuna za prva tri mjeseca kad su u pitanju primici, vidimo znači značajan prihod, odnosno za nekih 20.000 maraka veći iznos za ovo razdoblje od 1.3. mjeseca 2015. godine u odnosu na prethodno razdoblje, isto razdoblje 2014. godine, pa vidimo da je porez na promet proizvoda i usluga i PDV-a znači znatno uvećan. To se odnosi znači porez na promet proizvoda, porez na usluge, porez na dodanu vrijednost. Vidimo također naknade i pristojbe, prihodi od naknada i pristojbi da su znatno uvećani u odnosu na isto razdoblje 2014. godine, znači za nekih 16,6 otprilike, a to se odnosi na općinske i administrativne pristojbe, primici od imovine, primici od naknada za pogodnost građenje, odnosno renta, općinske komunalne pristojbe. Također povećani su za nekih oko 111.500 maraka posebne naknade koje se odnose naknade za uporabu cesta, naknade za vatrogastvo, komunalna naknada, doprinosi za šume, posebna vodna naknada, ostali primici, prihodi. Također kod neporeznih primitaka, to je sve ovo lijepo Zorka objasnila, prezentirala, tako da neću duljiti, samo što je nama na klubu zapelo za oko, znači ukratko ćemo samo prezentirati. Znači neporezni primici veći su u odnosu na prethodno razdoblje, isto razdoblje prethodne godine za oko 9.000 maraka. Tekuće potpore i grantovi, vidimo da su samo ostale potpore i grantovi znači u iznosu 19.900 uslijedili, a izostali su grantovi, odnosno potpore viših razina vlasti, odnosno federacije kantona. To je znači pretpostavljan izostaci nastali zbog neformirane vlasti na razini i županije i federacije. Ono na što bih htio ukazati je znači isto kod rashodovne strane, znači kod rashoda, izdaci za materijal, usluge, dobro Zorka je to poprilično već objasnila, ali evo znači želimo samo znači napomenuti da je tu došlo do blagog povećanja, znači u iznosu od 17.000 maraka. Pa eto znači da se malo vodi računa. Znači vidimo one stavke koje prethodnih razdoblja, odnosno prethodnih godina
prilikom usvajanja prethodnih izvješća HDZ BiH sugerirao, znači koja se odnosi na financiranje radiopostaje, udruga, političkih stranaka, ZKP, zimsko održavanje, kultura, šport, da su to stavke koje su više u odnosu na isto razdoblje prethodne godine, znači onaj trošene. E ono što također što bih htio sugerirati je sredstva za izradu urbanističkog plana i projektne dokumentacije, sredstva za izradu regulacionog plana koja su izostala. Nadam se da će i to u nekakvom narednom razdoblju uslijediti. Upravo kažem, rekao sam već na stavkama na kojima je HDZ BiH inicirao prilikom usvajanja izvješća o izvršenju proračuna za prethodna razdoblja, načelnik i nadležna služba su se poprilično potrudili za ujednačeno i srazmjerno ostalim stavkama izvršenje. Ono što se ne može ne primijetiti je da ostvarenje ukupnih primitaka za prva tri mjeseca je veće za oko 180 tisuća u odnosu na isto razdoblje prethodne godine. Također, u navedenom razdoblju ostvaren je višak primitaka nad izdacima u iznosu od oko 195 tisuća maraka. Znači, stav kluba HDZ-a BiH je da ćemo podržati ovako izvješće i evo kažem, znači hvala na ovim uvaženim našim primjedbama koje smo evo već prilikom prezentiranja izvješća o izvršenju proračuna i za prethodnu godinu i za prva tri mjeseca i prvih šest mjeseci prošle godine, znači koje smo sugerirali. Evo ovom prilikom se zahvaljujemo na tim uvaženim primjedbama. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ? Gospodin Zoran Marić, vijećnik, izvolite Zorane, predsjednik kluba vijećnika HDZ-a 1990, neću svaki put najavljivati. Zna se, upravo da. Ali izvorni. Hvala lijepa, sve vas srdačno ponovo pozdravljam. Klub je razmatrao ovo izvješće i mogu vam kazati da smo zadovoljni glede punjenja proračuna, vidimo da su prihodi pošli rasti i to hrabri. Ja se nadam da će, pošto ste u koaliciji dvije stranke, odnosno i na županiji dvije stranke, odnosno gore tri na federaciji, da će biti još kapitalni iznosa više, tako da ćemo, ja se nadam, i u Busovaču malo pokrenuti da bude življa. Što se tiče prihoda, vidim da su oni povećani u nekim procentima na razlike, ali to je, ja se nadam da će biti oni još veći. Kako je gospodin Ivan Emil rekao, ravnomjerno je maltene trošeno, izdaci su išli skoro ravnomjerno. Nadam se da će tako i ostati, jer smo tražili da faktički bude to ravnomjerno, da se i prazni proračun. Ja se nadam da će tako i ostati na tome. Što se tiče samog proračuna, ja smatram i mi ćemo ga podržati. Međutim, pošto smo dobili ove priloge glede ovoga registra rezervi, odnosno pričuve, vidimo da i to se postepeno radi, to je u nadležnosti gospodina načelnika, pratit ćemo vidjeti, za sad je onako kako ide. Međutim, ovo izvješće glede i dnevnica. Vi znate zakon o ovim dnevnicama kako ide. Da dnevnicu može se koristiti za vrijeme radnog vremena s toplim obrokom i bez toplog obroka. Ako ste na putovanju i svašta. Međutim, prijedlog stranke 1990 da se ove dnevnice ukinu svima. Da bi se povećao razvoj da socijalnim kategorijama, jer Busovača je nije toliko razvijena, ali da se faktički to usmjeri prema socijalnim kategorijama, odnosno da se to
ulaže u razvoj Busovače. Jer ovi 20-ak tisuća, koliko sam ja ovo mogao zbrojati, je jedna plaća šumarije Busovače. Za sad, za 3 mjeseca. Pa smatram da ako 35 djelatnika šumarije Busovača može dobiti plaću u ovakvom iznosu, da bi trebalo da se ta sredstva postepeno usmjeravaju. Jer ne može netko dobiti dnevnicu za jedan dan, 2 dnevnice faktički. Smatram da bi to prilog bio i da se to ide na to da se faktički one ukinu i da se ulože u druga sredstva. Toliko, hvala lijepo. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ? Gospodin Hilmija Šečić, predsjednik kluba vijećnika SDA. Izvolite, Hilmija. Pozdravljam sve prisutne, kao slušalce radio Busovači. Klub vijećnika stranke demokratske akcije također je na svom sastanku razmatrao izvještaj o izvršenju budžeta za prvi 3 mjeseca ove godine. Po ovom izvještaju vidljivo je poboljšanje prihodovne strane u odnosu na isti period prošle godine u iznosu od nekih 180.000 i nadamo se da će načelnik sa pratećim službama nastaviti ulaganje napora u ovom pravcu, tako da i narednom periodu imamo ovakve promjene u izvršenju budžeta za ovu godinu. Klub vijećnika stranke demokratske akcije nije imao posebnih primjedbi na ovo izvršenje budžeta za prva 3 mjeseca ove godine i predlaže općinskom vijeću da usvoji ovakav izvještaj. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ? Koliko nema nitko, samo malo, evo, oprostite, načelnik će u zadnjem momentu, Zijad Prosjanović, izvolite, Zio. Znam da načelnik žuri, pa evo, zato sam htjela i ja da požurim. Ajde, zahvaljujem. Sve vas pozdravljam, kao i slušalcu radio Busovači, SBB podržava ovaj izvještaj i sad ću se obratiti kao predsjednik sindikata, moliti Boga da nastavi ovakvi prihodi, s obzirom da smo mi imamo najmanje plate na kantonu, da pokušamo da do godine nađemo modus da se malo povećaju. Hvala. Ako nastavi. Evo, načelnik se javlja, izvolite, načelniče. Gospođo predsjednice, dame i gospodo, vijećnice, vijećnici, gosti, dragi naši slušalci, sve skupa vas pozdravljam i evo, izražavam zadovoljstvo vašim zadovoljstvom budžetom otprilike. Nismo mi, Bog zna šta, uradili da ovo bude ovako. Neke stvari se nekad i same desi. Znate, mi činimo, pravimo sistem i što je budžet uravnotežen, sjetite se samo na početku kakav je bio, bilo je indeksa 1000%. Znači, kad je nešto 10 puta bilo veće od nečega što je planirano. Jednostavno, to je bilo nemoguće stabilizirati jer nismo imali načina. I svake godine sve što idemo više tamo stabilizirati to stanje i vjerujte, za nekih 3-4 godine bit ćemo u poziciji kad ovaj drugi kredit bude pri kraju, da ćemo u 2-3% moći tačno reći gdje će šta biti. Jer uvijek imamo nekakve stvari koje su takve kakve jesu, ali sad da vam ne oduzimam puno vremena. Hvala na podršci i sad što se tiče usvojenih primjedbi HDZ-a i tako dalje, to je tako. Međutim, da mi nemamo mehanizme u rukama, mi to ne mogli ispoštovati. Neke stvari jednostavno kad si u mogućnosti ti to uradiš, ako nisi u mogućnosti, džaba su bile kakve primjedbe i prijedlozi kad je to nemoguće realizirati, ali hvala Bogu pa smo bili u prilici. Gospodine Mariću, ja se najvjerojatnije ne bi ni javljao za riječ, ali moram zbog građana. Gospodin Marić je pobrkao ovdje 2 stvari. On najvjerojatnije misli na komisije, a govori o dnevnicama. To nisu dnevnice. Tako je, ali ti si rekao o dnevnicama. Samo da kažem zbog onih koji slušaju, za prva 3 mjeseca ukupno je bilo 271 marka dnevnica.
To je uglavnom dnevnice kad vozač ide i neko i ide negdje daleko i morate mu to napisati. Ne daj Bože da mu se nešto desi na putu. Iako je dnevnica za 3 mjeseca 270 maraka, ja ne znam. I opet ponavljam, Asim Mekić nikad nijednu dnevnicu nije napisao. Sebe, imam pravo, nikad, niću to uraditi. Kad su pitanje komisije, želim reći ovo. Ljudi, do vas je kako god hoćete. Vi ste vijeće, vi kakvu god odluku donesete, mi ćemo ispoštovati. I to je tako. Znači, iskreno, kako god vi kažete, mi ćemo tako uraditi. Mada želim reći da nije pošteno da neko dođe i uradi neki posao, a neko sjedi kod kuće i ne radi taj posao i da budu isti tretirani. Da li možda te odnose treba korigovati, napraviti drugu mjeru, to je neka druga priča. Znači, vi imate nekoga ko sjedi kući i radi neki svoj posao, a neko mora sjesti u auto, doći ovdje i biti na komisiji sad, dva i da mu se to ne plati. Je li to pošteno? Ako smatrate da jest, pa hvala Bogu, ne bude i to. Ako je isto tako rečeno, da, ako je to u toku radnog vremena, pa nema nikom, da, recite, u toku radnog vremena nema. Znači, što god vi kažete, mi ćemo raditi. Zaista, mislim, nemojte shvatiti da vam, da kažem, bacam prašinu u oči. Doneste zaključak kakav god hoćete i mi to da u našim papirima promijenimo i mi ćemo se tako i ponašati. Kad su u pitanju radnici općine i one komisije o kojima govorimo, neke komisije se moraju plaćati. Bilo šta da vi kažete, mi ćemo raditi tako. Nemojte misliti da ne slušamo vašu volju. Neko sjedi i pije kafu, a neko je u nekoj komisiji, pretpostavimo za javne nabavke, i može odgovarati za to što donese odluku takvu i takvu i da budu isto tretirane. Ali, možda taj iznos treba da bude manji ili veći, opet vi recite, ali to mora biti prepoznato. Jednostavno, i zakon tako kaže, a i ljudska neka norma. Ako neko dođe i odradi posao i može odgovarati za to, red je, brate, da nešto i naplati za razliku od nekoga ko sjedi kod kuće, da budu isto tretirane. Znači, evo, na ovoj sjednici možda to nismo se pripremili, na sljedećoj, ako imate namjeru, hvala Bogu, ali ja mislim da je to, ne znam, tu negdje od prilike. Evo, toliko hvala vam na podršci i evo, želim dok sam za govornicom reći da ja, evo, izvinit ćete, moram ići za nekih 10 minuta. Sljedeća tačka dnevnog reda je izvještaj Centra za socijalni rad. Ljudi, ako sam i s čijim izvještajem u proteklom periodu kako radim ovdje bio zadovoljan s onim što čovjek napiše, isto stvarno jest, to je bio Centar za socijalni rad. Detaljno, nema bogde. Sve je napisano, sve je jasno. I samo nam fali drago da kaže, ljudi, ja sam dijelim ono što sam dobio. To je njegova zadnja rečenica. I prema tome ne vidim razlog, ako dragi nema, drago je odsutan, drago je, ajde tako kažem, ima mali zdravstveni problem, treba ta izvještaj usvojiti jer je zaista vrlo korektan. Eto, toliko. Hvala. Zahvaljujem. Ajde, izvol, Zorane. Ovo što je načelnik rekao, ja smatram da treba biti jedna možda posebna sjednica kako bi se uredili nekakvi odnosi. Vi znate, sve se svodi na dnevnicu. Bez razlike, da li je to onaj povjerenstvo radilo taj dan, jer njemu se plaća kao izlazak na teren, odnosno dnevnica. Zato kada treba sjesti i da se to precizira kako, na koji način. Jer ako je za jedno povjerenstvo rečeno da može imati 50 maraka, 100 maraka, 200 maraka, da se zna točno, nek se zna iz koje povjerenstvo, i onaj tko plaća da mu se nešto učini, da se zna kolika je ta vrijednost, i, a neke tu 5% ili 10% od vrijednosti nekih stvari, ali da se to uvrijedi. Jer da se zna točno. Jer dnevnica je, vi znate šta je dnevnica. Mora se 24 sata provesti da bi faktički ostvario i ono sve što se radi. A ono što mi ostvarivamo u tijeku dana, znači to je 8 sati na rada, odnosno 8,5, odnosno 7,5, zavisi o odnosima kakve precizira. Zahvaljujem, evo, vidi se da načelnik se žuri. Gospodine Mariću, vi opet niste shvatili. Nije to, ne, to je naknada. Dnevnica je ukupno samo 270 maraka i kad neko ide na put, nema pravo na topli obrok. I to se strogo vodi računa o tome. Kad su komisije, onda mi ne govorimo ni o toplom obroku, ni o dnevnice i komisije su dva različita pojma. Znači, ponavljam, govorimo o 20.000, kako Zvoka kaže, 20.000 maraka, to su komisije.
Znači, uzmi termin komisije i da, onda pričaj o tome. A ako govorimo o dnevnicama, na dnevnice se je potrošila samo 271 marka. I to isključivo strogo u skladu s pravilima. Ako neko ide na put, nema pravo na topli obrok, isplati mu se dnevnica, ne znam kolika je ona. I tako dalje, i tako dalje. Znači, da, dnevnice su jedno, a komisije su drugo. I samo to da razlučimo, da ne bude da smo mi za neke dnevnice tamo dali 20.000 maraka, to su komisije. I druga stvar, moramo onda imati isti tretman. Kakav je isti tretman? Razmislite na sljedeću, ako ćete otvarati ovo pitanje. Ako ovdje neko sjedi i dobije rad u komisiji, i Asim Mekić ili Zoran Marić u isto vrijeme se vodi na svom radnom poslu i dobije i on ovdje što radi u komisiji. Da li mu se tamo odbije to vrijeme pa mu se ovdje kompenzira? Ne. Znači, moramo biti iskreni, korektni, moramo problem iskreno posmatrati. Možda ovo nije dobro rješenje, ajmo ga dograđivati, ali samo terminološki, nemojte da imate utisak da je za neke komisije pa da neko ide na put pa da ima i dnevnicu i topiju i 20.000, ne, to je samo 271 marka. Zahvaljujem. Evo, ja ću samo kratki komentar. Dakle, ovo pitanje, inicijativa je pokrenuta još prošle godine kad smo razmatrali izvješće o izvršenju proračuna, pa je Klub vijećnika HDZ-a pokrenuo inicijativu za preispitivanje svih dakle, naknada po osnovu raznih povjerenstava. I do današnjeg dana nismo imali nikakvu informaciju, odnosno do ove sjednice. Sad je dakle, urađena informacija koliko su to ova koju smo dobili u materijalima. Dakle, ovdje su obrađena povjerenstva koje je imenovalo ovo općinsko vijeće i povjerenstva koje je imenovao načelnik. U proračunu, naknadama za rad povjerenstava je neka druga brojka koja ne odgovara ovom izvješću, ali mi možemo razgovarati samo o ovim naknadama koje su isplaćene na teret proračuna. Dakle, ovo je, evo, inicijativa postoji, mislim da se ne trebamo dalje produbljivati ovo pitanje, ali očito da se u ovoj oblasti trebaju urediti stvari, treba se nastaviti sa realiziranjem, znači, one inicijative koja je još u prošloj godini pokrenuta. Ukoliko se niko ne javlja za riječ, dalje, ja predlažem da se izjasnimo o ovom izvješću o izvršenju proračuna za period 1.3.2015. Ko je za? Ima li netko protiv? Nema suzdržanih? Nema, konstatiram da je izvješće o izvršenju proračuna jednoglasno usvojeno. Prelazimo na drugu točku dnevnog reda, a to je izvješće o radu javne ustanove Centar za socijalni rad Busovača za 2014. godinu. Evo, u pripremi materijala i jutros na kolegiju je, dakle, bilo, razmatrali smo ovu točku. Materijal, evo, kako je načelnik rekao, je zaista kompletan, iscrpan, izvješće o radu, izvješće o financijskom poslovanju, svi aspekti svih problema sa kojima se susreće Centar za socijalni rad. Međutim, evo, u prošli tjedan Drago Ljubos, ravnatelj, je otišao u bolnicu, on nas je sve pozdravio, on je nije inzistirao, znači, niti da ide izvješće, niti da se skine. Mi smo, kolegije, procijenio da nema razloga da ne razmatramo ovo izvješće, samo nema, dakle, predlagača da, evo, usmeno obrazloži određene stvari. Materijal smo dobili, nadam se da smo ga i pročitali. Ja otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Da li se netko javlja? Evo, vijećnik Josip Mravak. Izvolite, Josipe. Hvala, predsjedateljice. Evo, meni je zaista žao što gospodin Drago nije tu danas da obrazloži ovo iscrpno izvješće koje ovim putem pohvaljujem. Čitajući izvještaj, mogao sam doći do neka tri osnovna pokazatelja, a to su, dakle, ekonomski, financijski, socijalni ili društveni, te zakonski pokazatelj. Počevši od ekonomskog, možemo vidjeti da je ovdje
poslovanje u gubitku od 26.634 konvertibilne marke za 2014. godinu i evo, to je taj jedan trend koji je vezan u specifičnu ustanovu, pošto je centar socijalni rad, pošto radi s najugroženijim stanovništvom naše općine i sve je razumljivo. Vidimo tu i transfere novca sa više nivoa vlasti koji su namjenski, dakle vezane su za onaj sam dio centra, također vidimo i potporu općine koja isto ima namjenska sredstva vezana uz plaće, doprinose i određene materijalne troškove. Međutim, to sve, kako sam i rekao, je opet, uz to sve opet postoji jedan gubitak i opet i to je vezano reći u zakonski okvire koji nisu najbolje riješeni. A što tiče socijalnih problema, izdvojio bi tu neke od njih, ne znam sad, poput prijetnje napada na zaposlenike centra, što nije u svakom slučaju u redu, ali isto tako i evo jedan informaciju gdje su pohvalili našu policijsku stanicu, dobro su radili. Također tu bi izdvojio i male osnovice za isplatu novčanih pomoći, invalidnina, koje evo, da sam čitam detalje, ima ih jako puno. I probleme koje skoro svaka općina ima, to su maloljetnička delikvencija, razvodi brakova, zbrinjavanje duševno boljelih osoba, nasilje, obitelj, prisjačenje itd. Tiče zakonskog dijela, iščitao sam tu jedan akt koji kaže da je rok do 2016. godine da se ispune uvjeti po aktu koji je upućen i općini, a isti je usvojen na nivou federacije 2013. godine, između ostalog tiče se prostora za rad socijalnog centra, kao i stručnog kadra, dakle, zapošljavanje. U jednom dijelu je navedeno da bi čak centar socijalni rad trebao imati i još veći broj zaposlenika u odnosu na broj stanovnika. Pominju i potrebu za korijenitim reformama Zakona o socijalnoj zaštiti, a što tiče upravnog vijeća Centra socijalni rad i izvještaju stoji isto detaljno šta je sve potrebno promijeniti, ali isto tako su i usvojili ovo izvještaj koje je gospodin Drago napisao. Tiče zaključka ovog izlaganja, jeste da općina učini koliko može pomoći našem centru, našim stanovnicima. Evo, toliko. Hvala. Zahvaljujem. Dalje se javio gospodin Hilmija Šečić, predsjednik Kluba vijećnika SDA. Klub vijećnika SDA također je razmatrao izvještaj o radu javne ustanove Centar za socijalni rad za 2014. godinu. Konstatovao je da je izvještaj detaljan koji prethodnih godina urađen na standardan način, a obzirom da nema značajnih promjena u poslovanju, Klub vijećnika Stranke demokratske akcije predlaže da ga ovo vijeće usvoji. Pošto je direktor gospodin Drago Ljubos u bolnici, u ime kluba vijećnika i u svoje lično ime želimo brzo oporavak i dobro zdravlje. Hvala gospodine Šečiću. Ko se dalje javlja za riječ? Ukoliko nema, izjasnit ćemo se o ovom izvješću o radu javne ustanove Centar za socijalni rad za 2014. godinu. Ko je za to da se usvoji ovo izvješće, prezentirano izvješće kako je dostavljeno općinskom vijeću? Ko je za? Ima li netko protiv? Nema. Suzdržanih? Nema. Konstatiram da je izvješće o radu javne ustanove Centar za socijalni rad za 2014. godinu jednoglasno usvojeno. Prelazimo na treću točku dnevnog reda, a to je izvješće o radu Udruge dobrovoljnih vatrogasaca za 2014. godinu. Ovo izvješće također dobili ste u materijalima za ovu sjednicu općinskog vijeća, pa izvjestitelj po ovoj točci je gospođa Nevenka Gavranović, pomoćnica načelnika za civilnu zaštitu. Pa Nevenka, izvolite. Hvala. Pozdravljam sve prisutne slušalce. Ovako, gospodin Ilija Bartula nije mogao doći da on sam to izloži. Konkretno ja ću samo reći da u materijalu, znači od ove udruge imate sve decidno navedeno, znači po pitanju i financija
i ostalih elemenata koje je neophodno bilo ovdje navesti. Ja ću reći da ova udruga u 2014. godini je imala 33 intervencije, od toga je imala najviše intervencija u trećem, drugom, četvrtom mjesecu, znači od proljeća kad kreće ta sezona protupožarne zaštite. I ono što treba ovdje navesti jeste da svo vrijeme, znači pored naših upozorenja i dalje mi se ne pridržavamo zakona o zaštiti od požara, jer taj zakon nije donesen samo za udrugu, znači za vatrogasce, nego se donesen za sve, znači ljude koji trebaju biti svjesni šta čine kad je u pitanju priroda. Kod nas je problem najviše pored sječe šume, naše šume i gori. Zašto se to dešava? To je sve problem nas koji to, znači, radimo u prirodi, nepažnja, odlaganje otpada, paljenje, neočišćeno na nekoj neodređenoj, znači, udaljenosti, oni to vrše. Prema tome, rekla sam, mi smo svo vrijeme, znači, činili način da upozorimo, da djelujemo na tu ljudsku svijest, znači, po pitanju zaštite od požara, međutim, kod nas i dalje se, znači, dešavaju takve situacije. Malo teže je sankcionisati takve ljude, obično oni se nekako, znači, sklone od tih i udalje. Prema tome, ja apelujem, znači, ovim putem isto vezano za ovo izvješće, da ponovo djelujemo svi, upozoravamo sve na djelovanje zaštite od požara. Vatrogasci, njih ima četvorca, oni djeluju sa prilično oskudnom opremom, to je drugi domen koji je veoma problematičan kad je u pitanju vatrogastvo. Znači, nabavka opreme je nešto što je prioritetno i neophodno u sklopu ovoga. I evo, tim bi ja rekla da oni rade, znači, koliko imaju mogućnosti, koliko imaju financijskih sredstava. I što je bitno još navesti, oni su u zaključcima stavili da im je preko potrebno vozilo, pa evo ovim putem da se upozna, znači, da je kod vatrogasaca, znači, zbog te slabe i oskudne opreme neophodno jedno vozilo za protupožarnu zaštitu. Eto, to je sve, ako nešto budete, ja mislim da tu ja će biti u situaciji da vam dostavim. Hvala. Zahvaljujem. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Ko se javlja za riječ? Gospodin Stipo Krišto, vijećnik. Lijep pozdrav svim nazočnim, naravno slušateljima Radija Busovače. Ništa, meni je žao što je gospodin Ilija nije mogao tu biti, zato što imam nekakvih par pitanja za njega i prijedloga. Pa ništa, nadam se da sluša, pa jedan prijedlog samo da onako malo intenziviramo rad sa školama, kad je u pitanju neka prezentacija, kako se koriste vatrogasni aparati, što se čime gasi, da li je nešto što se gasi plijenom, vodom, na taj način. Sobrano da nije tu, pa neće duljiti, napravit ćemo jedan sastanak pa ćemo pokušati malo više taj rad sa školama i djeci objasniti kako to funkcionira sa ostalim. Hvala. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ? Gospodin Zoran Marić, vijećnik, izvolite Zorane. Hvala lijepa. Ovo izvješće vatrogasne službe je urađeno dosta dobro, obuhvatno, navedeno je koliko je bilo intervencija. Hvala Bogu, pa nije bilo puno požara na domaćinstvima, većinom su požari šumske prirode. Međutim, ovdje je i načelnica civilne zaštite rekla o pripremljenosti, odnosno o našoj udrugi kako radi i s kakvim sredstvima radi. Mi se stvarno moramo ovdje zapitati kako pomoć toj vatrogasnoj službi radi u veoma teškim uvjetima, a sa lošim sredstvima.
Mi imamo dobru suradnju s njima. Sve intervencije gdje su požari u privatnoj svojini, oni su prvi tu i ako izmiče kontroli požar, oni se aktiviraju za ovu našu postrojbu, tako da i ona ulječe i pomaže. Isto tako obrnuto. Smatram da mi ovdje moramo pogledat i možda i donijeti nekakvu općinsku odluku, a evo vidim da je i ovaj novi bit će kao zakon što se tiče ovome komunalnoj naknadi, odnosno komunalnom redu, da moramo uvesti i ekopolicajce i odnosno moramo zabraniti loženje vatre na posjed. Meni je nespojivo, policija kaže nemamo, NN je zapalio, međutim ako požar krene iz privatne svojine, čisti u njivu, zna se da je on faktički krivac tog požara. Međutim, to se ne otkriva i evo ja za svi 30 nešto godina rada u šumarstvu gledam, samo su dva čovjeka kažnjena za podmetanje požara, odnosno paljenje pa da su osuđeni. Kasnije nitko to nije urađeno. Hoću kazati da moramo ili donijeti neku odluku za zabranjivanje loženje vatre, a u onoj odluci tamo to stoji, to mi je drago da je ušlo za prijedlog o komunalnoj. Tako da ćemo to morati naprovoditi. A trebalo bi možda se aktivirati, vidjeti oko ovi kuća, jer ja ću vam navesti da vatrogasno društvo Vitez, oni imaju dva vatrogasna društva, jedno je u Staro Vitez, drugo je u Vitezu, ono u sjedištu, da skoro svake godine dobijaju nešto novo. Pogotovo oni su profesionalci i kad je bilo požar na šumari Busovač, oni su faktički došli, jer naše vozilo nije imao ljestava faktički da može neke stvari raditi. Dok oni nisu došli, bilo bi svašta. Međutim, hvala Bogu, pa sanirano onako kako treba. Zato kažem, treba ga pokušati oskrbljeti sa svim potrebitim sredstvima. A oni mogu sebi, jer su gospoda dobro obučena što se tiče i ovi protipožarni aparata, gdje oni mogu i to puniti i kontrolirati i razvija se u tom segmentu. A isto tako treba razvijati i mlade malo da kao dobrovoljno društvo da se pokuša organizirati, jer vidimo skoro svaki grad ima i kao dobrovoljnu skupinu koja će gasiti. Danas, kad šuma gori, niko neće da ide da gasi to. A u moje vrijeme neka to dizali se i firme, znate, oni koji su radili na spasavanje društva imovine. Toliko, hvala lijepo. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ? Može, izvolite Nevenka, komentar, odgovor. Ja htjela sam samo reći vezano za obuke školske djece i ovih svih ustanova. Uglavnom civilna zaštita obavlja u suradnji sa vatrogasnim društvom i sa kantonalnom i federalnom upravom. Pa prema tome ovo što bude, pošto je ovo kraj školske godine, mi ćemo planirati od naredne. Hvala. Zahvaljujem. Da li se još netko javlja za riječ? Pa evo, možemo privesti kraju, dakle nema sumnje da je ova, ne institucija, nego udruga, dakle obavlja jednu djelatnost opće korisnu, opće potrebnu, tu nema dileme, rade na način kako rade uz sredstva koja imaju. Izvješće smo dobili, u izvješću imaju, znači obrađena je sva problematika i imaju i njihov prijedlog mjera. Evo, sve primjedbe, sugestije mislim da su na mjestu i možemo li pristupiti onda usvajanju ovog izvješća.
koliko se niko ne javlja. Ko je za to da usvojimo izvješće o radu Udruge dobrovoljnih vatrogasaca za 2014. Zahvaljujem. Ima li netko protiv? Nema. Suzdržanih? Nema. Konstatiram da je izvješće jednoglasno usvojeno. Evo, načelnik nas napušta. Ne, u redu. Mi prelazimo na četvrtu točku dnevnog reda, a to je informacija o radu javnog poduzeća Radio Busovača. Ponovo po programu rada općinskog vijeća i kako i zakon nalaže, izvješća o radu javnog poduzeća razmatra i usvaja osnivač, odnosno skupština. Budući da mi imamo, evo, svjedoci smo posljednjih godina, posljednje evo dvije godine, dakle da općinsko vijeće je izgubilo svojstvo skupštine. Kolegi općinskog vijeća kao i prošle godine procijenio je da mi razmatramo informaciju o radu javnog poduzeća budući da još uvijek, znači skupština je formirana, ali evo još uvijek nije ni osnivačka, nisu utvrđeni akti, da mi ne čekamo da taj proces, ovo je javno poduzeće, mi smo osnivač i mi dakle imamo pravo na informaciju o radu javnog poduzeća Radio Busovača. Evo ovdje je direktor javnog poduzeća, pa ga pozivam da nam izvješće o radu, odnosno informaciju o radu Radija Busovača prezentira usmeno uz ovo što smo dobili u materijalima. Pa izvolite, gospodine Kurevija. Poštovana predsjednice, uvaženi vijećnici, dragi slušatelji. Informacija o poslovanju Radio Busovača, ja sam je sačinio, po mom mišljenju, temeljito, sveobuhvatno. Ono što vrijedi ovdje istaknuti, stanje poslovanja, pa ću ja samo ukratko, dakle, protekle 2014. poslovne godine ostvaren je ukupni prihod od 58.132 konvertibilne marke, što je za 1892 marke ili 3,36% više u odnosu na prethodnu 2013. godinu. Od ukupnog prihoda 2014. 29.455 konvertibilnih maraka od poslovne aktivnosti. 21.000 je planska dotacija općinskog vijeća i 1.500 maraka imali smo donaciju vlade županije Središnja Bosna. To smo iskoristili za nabavku dva nova mikrofona. Ukupni rashod iznosio je 63.501 marku, tako da je iskazani gubitak 2014. godine u visini od 5.369 konvertibilnih maraka. Do znatnijeg povećanja prihoda od poslovne aktivnosti nije došlo kako je planirano, a zbog sve izraženije i dublje ekonomske krize koja, razvidno je iz izvješća, najprije pogađa naše marketinško tržište oglašavanja. Na mikroekonomskom planu utjecaj subjektivnih slabosti u vidu lošije tehničke kvalitete programa zasigurno je dodatno pridonio padu produktivnosti. Potrebno je posebno naglasiti da je na području Busovačke općine oglašavanje poslovnih subjekata gotovo potpuno zanemarivo. U Tuzli imamo 3 komitenta, u Busovači jednog. Ovdje su prikazani rashodi, ukupni rashod smanjen je ove godine za 11.299 konvertibilnih maraka ili za 17,79% je veće smanjenje u odnosu na prethodnu godinu. Ovo smanjenje rashoda rezultat je umanjenja plaće direktoru sa 1.100 konvertibilnih maraka neto na 500 konvertibilnih maraka neto od mjeseca rujna 2013. godine,
što je umanjenje za 600 kolektivnih maraka ili 54,55%. Troškovi plaća i ostalih osobnih primanja svih uposlenih bili su 37.256 kolektivnih maraka i smanjeni su za 9.661 konvertibilnu marku ili 25,93%, a u isto vrijeme povećan je broj stalno uposlenih za dvoje. Naknade za topli obrok su i dalje nepoznanice, ne isplaćuju se. Neto plaća uposlenog iznosi 500 konvertibilnih maraka, što ukupno iznosi 23.736 konvertibilnih maraka i to je više za 7.782 marke ili 48,78% u odnosu na prethodnu godinu. Rashod pak po osnovu ugovora o djelu za tri izvršitelja razdoblje svibanj, maj 2014. iznosio je ukupno 13.520 konvertibilnih maraka, što je manje za 14.943 konvertibilne marke ili za 110,53% u odnosu na 2013. godinu. Jasno je, to je proisteklo iz toga što su dva djelatnika dobila stalni ugovor o radu. A zbog toga da bi se na bilo koji način riješila jako teška kadrovska situacija u Radio Busovači, obzirom na osipanje stručnog kadra, jer ljudi nađu bolji posao i odlaze nakon što provedu izvjesno vrijeme i taman pođu nešto kvalitetno raditi i odu. Stanje duga prema uposlenicima, ali prije toga da kažem da se doprinosi i porezi po ugovoru o radu i po ugovoru o djelu nisu mogli plaćati od razdoblja 10. mjeseca 2013. godine, pa sam ja dao tabelarno prikaz tih dugovanja. Zašto se nisu plaćali? Nema izvora sredstava. Malo o materijalno-tehničkoj situaciji. Imalo potrebe uopće govoriti o tome koliko je staro odašiljač, treba li ga remontovati. Mikseta kojom se radi nije zadovoljavajuća, više ne može, toliko je stara da nove mikrofone ne može napojiti, pa se koristi nešto da se to stanje riješi. Stanje softvera djelomično regulirano. Koristi se nelegalni operativni softver, ali imamo jedan softver koji smo dobili za upravljanje programom, on je dobar i radi. I još ću samo ovo. 11-godišnji prosjek ukupnih prihoda javnog poduzeća Radio Busovača otkako je postao javno poduzeće Radio Busovača, proistekao iz bivšeg Hrvatskog radija, je 61.355,18 konvertibilnih maraka. To je na bazi prikazanih podataka. Prosjek ukupnih rashoda u posljednjih 11 godina poslovanja je 64.323 konvertibilne marke. Pokrivenost rashoda prihodima u prosjeku je 95,16%, ali tu treba voditi računa da je 3 godine radio dobivao pomoć od Republike Hrvatske i to je ova cifra dostignuta od 95% pokrivenosti rashoda prihodima. Međutim, stvarna pokrivenost rashoda prihodima je cirka 70% i to iz najmanje dva izvora, marketing i dotacije. To je negdje 50% jedno, 50% drugo. Iz ovoga je vidljivo da svake godine svoga rada, izuzev u ovim godinama kad su bile ove dotacije iz Republike Hrvatske, radio pravi 30% gubitaka. A ima neriješenu kadrovsku situaciju, materijalno-tehnička sredstva i eto, to je to.
treba li i ko treba pokriti i kako, ja više ne znam. Nove izvore financiranja ne mogu pronaći. I pred ovim vijećem, odnosno pred skupštinom koja će, nadam se, uskoro biti, je ta situacija da iznađe izvore sredstava, da se pokriju ovi gubici, dugovanja uposlenima i tako dalje. Ovdje je sve detaljno prikazano, ukoliko ima nekih pitanja, ja vam stojim na raspolaganju i na kraju molim vas kao vijećnike i kao protekle 3 godine isto sam tako molio i prosio. Ja znam da svak traži, a novaca nema, međutim vidljivo je da se, dakle, svjesno pravi 30% gubitaka svake godine, bez obzira na to šta direktor mogao ili ne mogao napraviti. Ako govorimo o kvaliteti programske sheme, opet jedno podsjećanje na lijepu načelnikovu metaforu o automobilu. Htjelo bi se imati Mercedesa i voziti u njemu lagodno, a imamo Golfa dvojku koji nije registriran, nema ni guma, a ni šofer se ne može platiti. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem, gospodine Kurevija. Prije nego što otvorim raspravu po ovoj točci dnevnog reda, budući da ovdje ima i ekonomista i da ne bi bilo zabune zbog tonskog zapisa i zapisnika koji će nam doći sa ove sjednice, u prezentiranju bilance uspjeha gospodin Kurevija se osvrnuo samo na poslovne prihode i rashode i gubitak od 5.369 maraka. Međutim, u njegovom izlaganju zanemarene su financijski i ostali prihodi i rashodi koji su ove poslovne prihode i rashode korigirali, pa je gubitak u stvari 4.962 marke. Evo, mala samo dopuna, budući, evo, neko će primijetiti da sam ja kao certificirani računovođa i potpisnik ovih bilanci. Pa evo, samo to je, dakle, jedna dopuna. Otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda, informacija o radu javnog poduzeća Radio Busovača. Izvolite. Da li se netko javlja za riječ? Gospodin Zoran Marić, izvolite, Zorane. Hvala lijepa. Općinski odbor je razmatrao informaciju o izvješću o poslovanju javne postaje Radio Busovača za prošlu godinu. Ravnatelj je ovdje napisao sve šta je, kako je stanje. I žalostno da je ovako stanje. Međutim, treba pokušati iznaći mogućnost, jer živa informacija je glavna na prostoru ove države i onaj tko ima informaciju može vladati nekim stvarima. Ali to je Radio Postaja Busovača na našem prostoru. I mi moramo tu pokušavati vidjeti na koji način pomoć da ostane Radio Busovača, da može informirati svoje mještane o životu i radu i sve ono što se dešava na prostoru općine Busovača. Jest da postoji danas druga sredstva interneta i svašta nešto elektronska, međutim živa riječ je nešto drugo. Ja smatram da mi moramo ovdje malo pokušati vidjeti na koji način iznaći povećanje sredstava. Pa evo, ja sam na početku financijskog izvješća govorio
o nekakvim stvarima što treba sagledati, vidjeti i ako se može iz takvih sredstava da se pomognu na radu. Jer, evo vidimo i ovdje u ovome, na koncu ovoga zaključka, gdje tiplovanim slovima piše, no možda je i vrijeme da se razmisli o zatvaranju ovog poduzeća ili njegovom pretvaranju u javnu ustanovu ukoliko nema mogućnosti da se financira njegov rad. Ovo se treba zamisliti i kazati točno da vidimo treba li ga zatvoriti ili ga pretvoriti u javnu instituciju, odnosno da li ga ići na prodaju pa da se nešto uradi da vidimo. Jer ne možemo jednostavno tako prepustiti neke stvari, ne progovoriti o ovome, jer ovaj gubitak od 4000 i nešto nije to veliki gubitak, međutim treba sagledati i te 4000 mogu se naći u svako doba, da bude to pozitivno. Međutim, problem je druge naravi, jer da bi funkcioniralo, on mora imati prevozno sredstvo, on mora imati sve, da bi dobio i živu informaciju i svašta nešto. Vi znate da je naša općina Busovača u takvom kolapsu što se tiče gospodarstva, da nemamo razvijeno gospodarstvo kao druge općine i reklame su danas spoticaj gdje skoro nitko ne daje novac za marketing, a na zapadu marketing je broj jedan da bi se moglo funkcionirati i da bi se to moglo raditi. Smatram da bi možda bilo potrebito sjest i otvoreno o svemu razgovarati i pokušati da se radio postoje Busovača riješi. Toliko, hvala. Zahvaljujem gospodine Mariću. Ko se dalje javlja za riječ? Da li se još netko javlja? Ima li netko? Hoćemo li dalje pristupiti zaključivanju rasprave? Gospodin Zijad Prosjanović, vijećnik, izvolite Zijade. Ja nisam ekonomista, ali bih postavio jedno pitanje, s obzirom da ste vi predsjednici to radili, i malo prije spomenuo, mislim, direktor, ravnatelj ove ustanove, da nisu plaćeni prošlu godinu doprinosi. Jel u taj gubitak ulaze i ti neplaćeni doprinosi? Naravno. Ne, mislim, interesuje me ako je to u kompletu i oni su uzeti u... Naravno. Znači da je to. Hvala. Pa evo mogu ja ću kratko za govornicu. Da pojasnimo ovako neke stvari. Dakle, prije 3 godine otprilike izabran je novi direktor javnog poduzeća Radio Busovača i znamo da je prije njega, znači, funkcionirao radio sa 2 uposlena. I ovako svaki put kad se razgovara o Radio Busovači, kad se govori o nedostatku sredstava za funkcioniranje, nekako se nameće problem i iskazuje kao problem u stvari broj uposlenih koji je trenutno na radiju. Dakle, vratimo se 3 godine unatrag, mjesec dana prije nego što će, znači, biti izabran direktor. Dakle, stara postava Radio Busovača je također imala neizmirene obaveze za njih dvoje i podiže se kredit u iznosu od 15.000 maraka, dakle, preko 4. mjesec 2012. Jel tako? Podiže se kredit 15.000 za koji je jamac bila općina Busovača i iz kredita se izmiruju
dakle, obaveze za poreze i doprinose za taj period do zaključno sa 2012. odnosno sa drugim, trećim mjesecom, evo da nije to problem, dakle, dok je bila ta stara postava Radio Busovače. Dolazi novi direktor, znači uređuje radio kadrovski, stručno na način na koji je uređivao, međutim on je naslijedio kredit od 15.000 gdje je oko 470 maraka bila mjesečna rata, dakle on je plaćao doprinose iz prethodnog perioda. 1.4. je taj kredit uredno otplaćen, nikad dan, dva, ako je kasnio, dakle, banka nudi novi kredit. To je ono što se radi i u općini, ista je situacija i u radiju. Dakle, vuku se te nekakve dubioze. Dubioza je, meni stvara malo lošu sliku. Ja ne bih rekla da je to dubioza. Radio Busovača dijeli sudbinu mnogih i privatnih firmi i državnih institucija i javnih poduzeća uz sve probleme koje imaju, uz sve nekakve i kritike možda koje možemo uputiti na račun radija u pogledu broja uposlenih, da li je, ako je prije moglo sa dva, kako sada šest, zašto ovi imaju ugovor o radu, ovi rade po ugovoru o djelu, a taj ugovor o djelu i nije baš najbolje zakonsko rješenje, ono čega se ja bojim i na što sam upozoravala gospodina Kureviju je to u slučaju kontrole, da je to upitno, dakle da se s tim ta status, dakle ugovora o djelu za radnike koji imaju, da kažem, pravo i koji rade poslove za koje je predviđen ugovor o radu, to je malo diskutabilno. Dakle, htjela sam da pojasnim tu situaciju, sada je, znači, radio nema kredita i u, evo, nekakvoj je fazi razmišljanja, opet u suradnji s načelnikom i mislim da je to jedini i najbolji način ponovo dići kredit, izmiriti te obaveze koje su a za sljedeći period to malo drugačije presložiti i uklopiti se u postojeće prihode. Dakle, evo, pozivam, bilo je, još želim da kažem, dakle, da je gospodin Kurevija, ne znam koliko pročitao, stekao uvjete za mirovinu. Sam je tražio da sa nanakirn način da njemu prestane ugovor o radu, ali malo je nezgodna situacija. Dakle, skupštinu smo tek formirali, nadzorni odbor još nismo, moje mišljenje da treba da se posloži to i da na prvoj sjednici nadzorni odbor, dakle, koji će se formirati, imenuje novog, da li će to za početak biti VD direktor, a da gospodinu Josipu Kurevi se zaključi ugovor, da se plate ovi dužni doprinosi kako bi on mogao ostvariti svoje pravo. Evo, u tom kontekstu, dakle, trebamo sagledavajući kompletnu situaciju, evo da promatramo i ovo izvješće za 2014. Još uvijek je tu privatizacija kao i mogućnost i zakonska obaveza i nešto o čemu se lagarno razgovara i evo, to je nekakav period koji moramo svi zajedno da prođemo budući da je ovo javno poduzeće i da će se ono, znači sve što se bude radilo, da će ipak on razmatrati se na općinskom vijeću. Evo, toliko. Da li se još netko javlja za riječ? Gospodin Vahidin Lušija. Meni svjetlo s prozora ide, pa ja ne vidim dobro. Zato treba zamijeniti. Dobro. Pozdravljam predsjedavajuću, kolege vijećnike, pomoćnike, načelnika. Iz diskusije predsjednice vijeća postavlja se pitanje dokle smo mi došli sa skupštinom, jer mi smo imenovali skupštinu, i ko će od 1.6. biti direktor Radija Busovači. Jer gospodin više neće imati pravo na potpis. Zato što 31.5. njemu prestaje mandat, koliko sam ja pročitao
piše u vas ugovor o djelu 31.5.2015. To piše u informaciji koju ste vi nama dostavili. Da li je greška ili nije, ja ne znam. Greška je, greška. Piše 31.5. u izvještaju piše vaš ugovor. To je da bi ja s tim datorom stekao uvjet, a ne da piše... Ne, piše ugovor o djelu zaključno sa 31.5. Mislim da se radi o grešci, 3 godine. Da li je greška ili nije? Evo. Dakle, ovako, evo ja mogu odmah da odgovorim na ovo pitanje. Dakle, skupštine javnih poduzeća Komunalac i Radio smo... Opis djelatnika u Radio Usovaća, angažman, ugovor o radu, Josip Kurevija, ugovor o radu do 31.5.2015. To je stavljeno kao mogućnost, jer sam... Ne smije biti ovdje mogućnost, ovo znači sam... nije ispravna informacija. Ja se zahvaljujem gospodinu Luši. Da. Treba mandat, sad joj pitan, dok se došlo sa skupštinom i do kada je gospodin ugovor? Ja se zahvaljujem na evo, ovoj primjedbi. Mislim da se radi o tehničkoj, ali evo, zaista, ali ovo je znak da se čitaju materijali. Dakle, mandat gospodinu Kurevi još traje, on je imenovan na 4 godine, od prvog četvrta, evo sad ja ovako improviziram, od prvog četvrta, dakle, njemu mandat nije istekao. Što se tiče, evo da pojasnim stanje sa skupštinama javnih poduzeća, dakle, načelnik, ja, tajnica općinskog vijeća, pozvali smo predsjednike skupština nakon imenovanja, podsjetili ih na njihove obveze i donijeli zaključak da, dakle, u suradnji sa upravama javnih poduzeća revidiraju postojeće statute, odnosno da vide da li ima potrebe za izmjenama. Budući da ima i određenih dakle, potreba, jer postojeći statuti nisu usklađeni sa zakonskim rješenjima u pogledu osnivača, odnosno skupštine. Moramo priznati da to sve ide jako sporo, da ni uprave, ni predsjednici skupština za sada nisu učinili nešto posebno. Na kraju je došlo, evo, da je tajnica općinskog vijeća uradila kostur, veliki dio posla i sad je, evo, već idući tjedan planiramo sazvat, dakle, predat ove nacrte statuta skupštinama i da se održe i osnivačke i da ide u proceduru usvajanja statuta i onda dalji poslovi, utvrđivanje kriterija i raspisivanje natječaja za nadzorne odbore. Dakle, idući tjedan očekujemo da će, evo, čekali smo da ovu sjednicu riješimo, pa da onda idemo dalje. Ja se nadam da ćemo na sljedećoj sjednici imati davanje saglasnosti od strane osnivača na statute skupština. Ja se nadam da će od sljedeće sjednice to završiti. I onda će skupština raditi svoj dio posla. Drago. Zahvaljujem. Gospodin Drago Smoljo, vijećnik, javio se za riječ. Izvolite, Drago. Dobar dan, sve vas pozdravljam. Također i radio slušalce, radio Busovaći. Dobro je dati ove komentare na ovo sve, ali niko ništa nije konkretno sad ovdje rekao za ovom govornicom šta napraviti, pošto ovo je informacija. Da li se na informaciju može donijeti neki zaključak? Može. Znači, trebali bi formirati jedan zaključak da predsjednica vijeća i načelnik, direktor i šta ja znam već koji je još potreban, da sjednu i dogovore ako su to toliki neki dugovi, 4, 5, 10 000 maraka. Se vidi da se sjedne, da se dogovori, da se sredi koliko taj radio treba imati u ovakvim uvjetima rada, radnika 6, 2, 3, 1, da se i to sve dogovori i na kraju krajeva i ova, što reče, mi obični ljudi reknemo šema, ali direktor kaže schema, ne trebaju nam vijesti koje dolaze iz Zenice, iz visokog ili širokog dijela. Nama sindikat će popraviti. Nama trebaju vijesti šta se dešava u Busovači, a mi to nemamo. Razumijete? Da.
Mislim da je ovo jedan zaključak koji će donijeti nešto konkretno kad je u pitanju rješavanja statusa Radio Busovaće. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Pa evo ja odmah mogu i dati odgovor gospodinu Dragi da svakodnevno, dakle i direktor radija i dolazi i da surađuje i sa načelnikom i sa mnom i da se svakodnevno upravo traže rješenja. A naravno ni ja ni načelnik ne možemo ni preuzeti niti trebamo da preuzimamo poslove direktora i menadžera. Evo, mi smo sad ovdje, dakle, i kroz izvješće i evo kroz evo, nekakve dodatne ova pojašnjenja, znači, željela sam da prenesem na vas, dakle, sve aspekte ovog problema koji, evo, možemo ga staviti pod navodnike, ali ne moramo, znači, rješavanje sudbine javnog poduzeća Radio Busovača je, evo, tu negdje, dakle, u zraku, kao i rješavanje mnogih problema, ne može se preko noći, nema tog zaključka kojim će se naložiti, kojim će se stvoriti nekakva posebna, mi to već radimo i radimo na tome i tražimo rješenja za radio da ne bude teret općini, da se može sam financirati. Evo, gospodin Ervin Prosjanović, vijećnik. Ja također pozdravljam sve prisutne predsjednicu, kolege, vijećnike, pomoćnike, načelnika i slušaoce radija. Pa s obzirom da je ovo informacija, mi vijećnici, znači, primamo informaciju i razmatramo je u ovom obliku, ovakvom kakvom je ona nama dostavljena, mi možemo reći da je informacija dobro urađena sa svim pokazateljima financijskim i ovim teoretskim dijelom obrazložena. Možemo reći da je radio u jednoj teškoj situaciji, evo, kao što je i direktor isto to potvrdio. Međutim, ono što treba da znamo i naši građani isto da znaju jeste da mi smo ipak, naš radio je nekog lokalnog karaktera. I u nekom periodu od 2009. godine do 2012. on je poslovao sa jednim pozitivnim rezultatom. Evo ovdje imate i u ovom grafičkom dijelu to prikazano. Od 2012. godine počinju nekakve obaveze da se gomilaju i one su sad trenutno, ja sam primijetio, od nekih 36.000 samo prema zaposlenim. Dakle, to će sve pasti opet na teret općine, jer je općina osnivač tog radija i u slučaju blokade, mi ćemo biti obavezni da te obaveze izmirimo. Ono što želim da kažem i evo predlažem vijeću da u jedan zaključak se formuliši, da se vidi zaista onaj okvir optimalni koji je nama potreban. Naš radio je neki lokalni radio koji ne može biti nikakav lider u smislu nekakve pozicije na tom medijskom prostoru i nama nije potrebno da imamo toliko zaposlenih. Znači, trebamo to vidjeti da li je to 3, da li je to 4 uposlena koji će pratiti neke lokalne vijesti, dešavanja, obavještavati građane u tome smislu i u to se uklopiti. Mi isto znamo koji su vijećnici koji su bili prošli mandat da je općina povećala svoje izdatke prema radu. U zadnjoj godini je to bilo 24.000. Mi nemamo, kamo sreće da mi imamo mogućnosti da vam damo više para, ali zaista ne možemo, jer mi dajemo domu zdravlja 20.000, koji ima 50 i nešto uposleni. Znate, mislim, moramo naći tu neku mjeru. Ako budemo išli u nekom smjeru, da tamo bude 10 zaposlenih, da mi nešto pravimo, mislim da ćemo se izgubiti u tom svemu i da ne možemo to iznijeti. Evo, isto tako predlažem predsjednici zajedno sa načelnikom da ako ne na ovoj sjednici, onda na nekoj sljedećoj, da vidimo, znači, definitivno koliko je to radnih mjesta koje mi tamo trebamo imati i da predložimo skupštini i novom rukovodstvu
da ide u tom smjeru. Zahvaljujem. Da li se još netko javlja za riječ? Ukoliko nema, evo pokušat ću zaključiti, oprostite, gospodin Josip Kurevija, direktor, izvolite Josipe. Obzirom da smo na ova pitanja koja je gospodin Prosjanović, Zoran Marić i Vahidin postavili, smatram da je to odgovoreno. Gospodin Edin Prosjanović, broj djelatnika, može li raditi dvoje ljudi? Može. Kako? Radio postaje sve ovoga tipa imaju najmanje 6 zaposlenih. Radio postaje ovoga tipa lokalnog, našeg seoskog karaktera, također od svojih općina primaju najmanje trostruki iznos od onoga koji daje općina Busovača za djelovanje svog lokalnog medija. Nije to samo radio, mi paralelno radimo i web stranicu i Facebook stranicu, što za one koji prate razvoj medija i njihovo preoblikovanje u novome vremenu, zna što znači imati to, pratiti to, sve više internet preovladava, televizija je pala na 4. mjesto, prvi je internet, društvene mreže, mobiteli, pa onda televizija, pa onda radio, pa tek onda tiskovine. To vam je istraživanje, ja sam naveo u jednom uvodnom tekstu, najnovije to američko istraživanje. Znači, može, mogu dva djelatnika raditi na radio. Ali opet treba izdvojiti najmanje 36.000 maraka da bi ta dva djelatnika imala normalnu plaću, a ne plaću od 500 maraka. A vi na radiju morate imati tonmajstora, morate imati nekog ko će vam raditi marketing, morate imati barem jednog voditelja, ili muškog ili ženskog. Pa opet pitanje kakav je to radiju koji nema muški i ženski glas. To vam četvero. I peti glas da opsluži internet i društvene mreže, i to vam je to. I direktor koji to vodi, to vam je 6. Znači, minimalan broj djelatnika, moj je stav to. Vi to ne morate uvažiti. Možete tražiti analizu s nekih drugih radiopostaja. Najmanji broj djelatnika za jedan lokalni medij ovakvog tipa kakav je naš, a nisam ni ja zadovoljan, ni sa ostvarenjem programa, a i za ostvarenje programa morate imati novca, morate poslati novinara da ode negdje, ne može pješke otići ni u Travnik, ni u Vitez, ni u Kreševo, obzirom da jedino postoje kao javni emiteri ovdje Vitez i Busovača. Ostali su privatni. Oni vam nemaju programske sheme koja odgovara svim onim zakonskim odredbama koje putem regulatorne agencije za komunikacije javni emiteri moraju ispunjavati. Tako da ili ga zatvarat ili pretvarat u nešto drugo, a slažem se, ukupna dugovanja, jasno je tamo narečeno, neplaćeni doprinosa i poreza, to su samo neplaćeni doprinosi i porezi, ukupno oko 36.000, cirka 36.000 maraka, to je za ove nakupljene 3 protekle godine, za tri djelatnika po ugovoru o radu, i za 3 djelatnika po ugovoru o djelu. Ja ne mogu platiti magistra novinarstva manje od 500 maraka, pa kad plaću iz svog džepa, ko što i običavam nekad. Na vama je, a meni mandat još traje godinu dana, naravno ja nisam takav da odem dok se ove stvari ne riješe, skupština je u tijeku, statut je u izradi. Smatram da će sa radom ovih institucija, da tako kažem, biti bolje da se pronaći neko rješenje. Hvala. Zahvaljujem. Da li se još netko javlja za riječ?
ukoliko nema, evo ovako, suština i diskusije i prijedloga zaključka gdje je najkonkretniji bio gospodin Ervin Prosjanović, a i gospodin Drago Smoljo. Dakle, da je gubitak je taj, odnosno nagomilane obaveze za neizmirene poreze i obaveze, su direktno generirane brojem uposlenih u radiju. I ono što može ovo općinsko vijeće je to da još jednom naloži direktoru da uskladi, dakle, prihode sa rashodima, odnosno rashode sa prihodima. Jednostavnije da svoje poslovanje uklopi u raspoloživa sredstva. To su zaključci otprilike koje smo donosili i za druge javne ustanove, javna poduzeća, i mislim da je to ono što može donijeti ovo općinsko vijeće. A u redovnim obvezama predviđenim statutom općine stoji odgovornost i nadležnost i načelnika i predsjednika vijeća, dakle da brine o održivosti, o sudbini javnog poduzeća nekakvim operativnim mjerama koje će biti na tragu ove odluke. Dakle, ova odluka može da glasi, dakle, samo da se nalaže direktoru da uskladi poslovanje sa financijskim mogućnostima. Koji će to metod biti? Hoće li smanjenje uposlenih, hoće li ugovora o djelu, hoće li smanjenjem vrste programa, obima programa, to je druga stvar, a dakle jedino što možemo je evo da donesemo ovakav zaključak. Da li se slažete s tim? Dakle, prima se informacija k znanju uz zaključak da se nalaže direktoru da poslovanje u 2014. moramo odrediti tu i nekakav rok, normalno da do kraja godine uskladi poslovanje radija u pogledu prihoda i rashoda i svakako poduzme sve mjere da ne dođe do blokade, da se, dakle, osigura nekakva uplata doprinosa, pa evo, tu kao jedna od opcija je i kredit. Ima li potrebe za nekakvim usuglašavanjem ili možemo pristupiti izjašnjavanju? Ali zaključak, dakle, po zaključku glasujemo. To je to. Ajde, izvoli. A dobro, pojašnjenje. Direktore, vi niste jedini koji je u ovoj situaciji. I druge javne ustanove su u sličnoj situaciji. Ali mi moramo zauzeti nekakav okviran stav prema svima, znači da se vodi računa o tome, jer smo mi osnivači. Znači, ljudi plaćaju poreze, pune budžet i mi raspolažemo tim parama na jedan indirektan način. Prema tome, bilo bi dobro, što načelnik kaže, mnoge stvari bi bile dobre, ali kolike su naše realnosti, kolike su naše mogućnosti. I u tom smjeru je išla moja diskusija. Ništa zlonamjerno, ništa loše. Znači, vi predlažete 6 zaposlenih. Naše mogućnosti nisu tolike koliko ih ja ovdje bar vidim. Prema tome, vi ćete također predložiti i predsjednici vijeća i načelniku da se nađe taj nekakav optimum, a evo, mi ćemo vam kroz rad vijeća pomoći u tom svemu da se ova situacija prevaziđe i da radio krene u onom smjeru kojem bi bilo najbolje. Pazite, vi ste direktor, tako je, ali vi isto radite tamo. Ajmo pretpostaviti da je ovo privatno preduzeće i da je tamo neki vlasnik, privatnik. Šta bi on od vas tražio? Tražio bi isto da uskladite svoje poslovanje prema svojim mogućnostima. Razumijete, znači nije poenta u tome da se ovaj radio dovede, evo, već se bliži akumulirani gubitak iznad visine kapitala. Znači, moramo, znači, se svesti na neku optimalnu mjeru i raditi u onim mogućnostima koje nam zadovoljavaju. Znači, to je to. Zahvaljujem.
Evo, mislim da ovdje možda na izgled izgleda da postoji nekakve, ne znam, razlike, međutim, mislim da svi razmišljamo isto. Radio nam treba, radio prema ovom konceptu ne može, dakle, se sam financirati i predlažemo da se u 2014. da direktor sve poduzme sve mjere da u 2014. godini, odnosno 15. oprostite, izvješće za 14. uskladi prihode i rashode i spriječi nastanak daljih gubitaka. Evo, je li to zaključak o kojem se možemo izjasniti? Drugim riječima, kako neko reče, koliko para, toliko muzike. Ko je za takav zaključak? Ima li netko protiv? Nema suzdržanih? Nema. Konstatiram da smo informaciju o radu i poslovanju javnog poduzeća Radio primili k znanju i donijeli zaključak koji sam navela. Prelazimo na petu točku dnevnog reda, a to je prijedlog odluke o komunalnom redu. Niko ne traži stan. Dobro, evo mislim da možemo mi nastaviti s radom. Imamo još ovu prijedlog ove odluke i evo dvije, tri točke dnevnog reda. Odnosno prijedlog odluke o komunalnom redu uradila je služba za prostorno uređenje i urbanizam. Pozivam gospodina pomoćnika načelnika Nasera Hadžibegovića da nam, evo, i zbog nas i zbog građana, onih koji slušaju ovu sjednicu, da nas upozna ukratko sa prijedlogom ove odluke. Pa Nasera, izvolite. Hvala gospođo predsjednice. Vi ste na jednoj prošlih sjednica usvojili zaključak kad je bila ona jedna izmjena ove odluke, da se napravi jedna sinteza ove stare odluke i novih rješenja, da to bude jedan dokument, da ne bude onaj puno ti izmjena radi lakšeg, znači, i snalaženja i rada i primjene te odluke, i zadužili ste, znači, službu da ste odradili. U međuvremenu, stvari, prije je tog prijedloga je donesen zakon o komunalnim djelatnostima koji nas je obavezao u prelaznim i završnim odredbama da mi uskladimo ovu našu odluku sa tim zakonom. A obzirom da se radi, znači, od jednoj od osnovnih nadležnosti općine, to je ta komunalna problematika, mi smo stvarno ozbiljno prešli tom poslu. I mi smo ovom općinskom vijeću, znači, predložili jednu odluku koja je prije svega, znači, usaglašena sa novim zakonom o komunalnim djelatnostima, jednu odluku koja je po nama puno jasnija, detaljnija, jeste da je opširnija, ali obzirom, znači, ponovo ponavljam da se radi o stvarno jednoj bitnoj odluci za što se tiče nadležnosti, znači, lokalne zajednice, mi smo, znači, samo ovdje se vidi sa 166 prijašnjih članova, sad ima 211 ova odluka članova. Ovdje smo prije svega obratili pažnju na sljedeće stvari. Da se ne može desiti, znači, da neki član, da smo mi njega propisali, a da nije uvezan sa kaznenim odredbama. To smo strogo vodili računa, a u prijašnjoj odluci, da budem iskren, bilo je ti stvari. Dalje, više smo pažnje posvetili korištenju javnih površina, zatim regulisanje odnosa što se tiče ovih privremenih objekata. I to je po nama dosta jasno i precizno, sad preciznije definisano. Isto tako smo obratili pažnju na da svi građani, da se ne može desiti da neko ne pristupi sistemu organizovanog prikupljanja otpada i da kaže jednostavno ja to neću bez sankcije. Znači mora svako, htio ne htio, to se mora po ovoj odluci i to smo dobro razradili šta ako neće, sve ima propisano. Zatim isto smo uredili malo detaljnije i preciznije uređenje zelenih površina i
ovo rastinje drveća, nema više veze da li je to privatno vlasništvo ili je to državno vlasništvo, svi se moraju uklapati u ove norme što su propisane ovom odlukom. Mislim da je i ova odluka je bila i javna i transparentna. Bila je objavljena i na ovoj našoj web stranici, zatim i vi ste je dobili, mislim, na vrijeme. Ima jedno obrazloženje ovdje koje je srž, znači, zbog čega se donosi ova odluka i što je bitno, znači, sve one izmjene što su prije bile, sad su u jednom dokumentu. I, znači, radi se o stvarnoj, o jednoj opširnoj, u jednom poslu i zamolio bih vas, ako ste čitali ovu odluku, da sve primjedbe i sugestije dobronamjerno iskažete kako bi što bolja bila ova odluka, jer ovo je znači srž u funkcionisanju znači te komunalne problematike ova odluka. Jer, opet ponavljam, stara odluka imala 166 članova, sad ima ova 211. Šta to znači? Znači da smo se potrudili da to bude što detaljnije, znači, objašnjeno i što lakše primjenjivo u praksi. Jer jedan od najbitnijih dokumenata u funkcionisanju je ova odluka. Pa tako se nadam da ćete vi, znači, svojim pozitivnim, dobronamjernim, znači, prijedlozima ucrtati da što bolja bude ova odluka, jer ne bi ja puno u vezi ove, jer ima ovdje stvarno puno ovih članova i ona će se u praksi, mislim, pokazati kao jedno dobro rješenje, jer ponovo ponavljam, sad je puno jasnija i detaljnija i obuhvatnija. I tako da se nadam da ćete vi, znači, stići ove odluke dobro namjene primjedbe i sugestije iskazati, tako da bude ona što kvalitetnija i primjenjivija u praksi. Ja ne znam, ukoliko normalno bude nekakvih nejasnoća, ja ću spreman biti da vam odgovorim i to je to što sam ja mislio da vam kažem. Hvala vam. Zahvaljujem. Otvaram raspravu po prijedlogu odluke o komunalnom redu. Ko se javlja za riječ? Gospodin Emil Velte, predsjednik kluba vijećnika HDZ-a BiH. Jeste, Nasire, odluka je sveobuhvatna, jasna, precizna, mislim da će pomoći u primjeni, u radu, znači ono što je bio cilj ove odluke, s tim da sam ja mislio da ćete vi prijeći ovu odluku poglavlje po poglavlje, ne zbog nas vijećnika koji smo pročitali, koji smo imali priliku susret s odlukom, nego zbog građanstva, ali evo, znači ja ću od prilike ono što smo mi na klubu zaključili, znači ono što smo vidjeli, budući da smo mi usvojili onu odluku krajem 2014. godine o izmjenama i dopunama postojeće odluke, te da je navedena odluka bila jako nepraktična, upravo zbog velikog broja izmjena i dopuna, tada smo donijeli zaključak da nadležna služba, odnosno vi, pripremite prijedlog nove odluke koja bi bila u potpunosti usuglašena sa novim zakonom o komunalnim djelatnostima iz 2013. godine, što ste vi to i učinili. Znači, vidjeli smo pravni temelj za donošenje ove odluke je utvrđen, odnosno reguliran člankom 59 zakona o komunalnim djelatnostima iz 2013. činim se godine, jel tako? I tamo je navedeno da će općine donijeti novo ili uskladiti propise kojima će pobliže urediti obavljanje pojedinih komunalnih djelatnosti, kao i ostale potrebne akte za provođenje tog zakona. Mi smo i tad, znači u roku od godinu dana, donijeli izmijenjenu onu odluku, a evo i sad po zaključku općinskog vijeća predložili ste potpuno novu odluku koja, evo kako smo već rekli, koja je sveobuhvatna. Pa evo ja ću, znači, samo ukratko prijeći tu odluku, a na kraju evo izlaganja predložit ću nekakav zaključak koji konstruktivan, pa evo vidjet ćemo, znači, ukoliko se budemo usuglasili. Znači, ovom odlukom uređuju se komunalni red i održavanje komunalnog reda,
kao i odnosi u komunalnim djelatnostima na području općine Busovača, naročito u oblasti uređenja naselja, održavanja čistoće, čuvanja javnih površina, sakupljanja, odvoza i postupanja sa smećem i drugim komunalnim otpadom, održavanjem puteva, uklanjanje snijega i leda, uklanjanje protupravno postavljenih predmeta na javnim drugim površinama, usluge vodoopskrbe, obavljanje otpadnim, odnosno upravljanje otpadnim vodama, držanje životinja, sistemska deratizacija, dezinsekcija, kao i donošenje mjera za provođenjem komunalnog reda i kaznene mjere predviđene za povrede ponašanja utvrđene ovom odlukom. Znači, odlukom je dobro, znači, obuhvaćen, znači, što se podrazumijeva pod uređenim naseljima, što se smatra pod komunalnom opremom, objektima i uređajima, na koji način se postavljaju korpe za ulično sitno smeće, postavljanje, održavanje, zamjenu klupa za sjedenje, znači tko postavlja, na koji način održava, što su to pokretne naprave, zatim što su štandovi, tezge, klupe, stolovi, znači na koji način se održavaju, postavljaju, zatim niz nekih stvari koje nisu bile regulirane prethodnom odlukom, a definitivno, evo kažem, i ono što je predviđeno novim zakonom o komunalnim djelatnostima, znači ovdje je pokušano primijeniti, znači tko postavlja i na koji način postavlja i uklanja spomenike, spomen ploče, skulpture, slične objekte, tko održava rekreacione površine, javna športska igrališta, kojih održava u stanju funkcionalnosti, kako i na koji način se održavaju i koriste autobusne stanice i stajališta, tko i na koji način određuje lokaciju za otvorene tržnice, zatim kako treba izgledati izlozi firme, reklamni plakati, potom na koji način, što je javna rasvjeta, gdje se i na koji način ona postavlja, kako se održava, znači jako, jako precizno, urađeno, detaljno, na koji način, što podrazumijeva i na koji način se provode ove aktivnosti oko dekoriranja, u kojim, kad se i gdje vrši ta dekoracija i uređenje, tko i na koji način uređuje vanjske dijelove zgrada i zemljišta oko zgrada. Znači ovo sve, rekao sam, ne zbog nas vijećnika, nego zbog slušatelja, da jednostavno znaju što je regulirano ovom odlukom, znači koja su to bitna, odnosno životna pitanja regulirana ovom odlukom. Pa evo, kažem, vidjet ćemo na kraju, ako se složite, nekakav zaključak da donesemo. Tko koristi, čisti, održava javne površine, zatim što podrazumije održavanje zelenih površina, održavanje i uklanjanje stabala na javnim drugim površinama, korištenje javnih površina za ostale namjene, privremeno zauzmanje javnih površina, samostalna ljetne bašte, kiosci, reklamni panoji, koji često predstavljaju nekakav problem u normalnom funkcioniranju u gradu. Znači, kako se dobiva odobrenje za lociranje privremenog objekta tipa šupa, garaža, drvarnica. I na kraju, evo, znači, kaznene odredbe, odnosno što za nepridržavanje te odredaba ove odluke. Znači, ja bih predložio jedan zaključak da nadležna služba, evo kažem, vjerujem da će biti još diskusija, da nadležna služba, budući da građani nisu dovoljno upoznati sa navedenom odlukom, odnosno sa svim odredbama ove odluke, a radi se o jako, kako smo rekli, o jako bitnim životnim pitanjima, predlažem da predstavnici nadležne službe organiziraju radio emisiju posvećenu u cijelosti ovoj problematici, u kojoj bi aktivno telefonski mogli sudjelovati građani, a sve u cilju bolje informiranosti i promocije ove odluke. Evo, ja nadam se da će ova odluka, zaista je sveobuhvatna, detaljna, da će pomoći u radu i nadležnim službama i inspektorima, znači, a prije svega na usluzi svim građanima. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ? Gospodin Zoran Marić, vijećnik. Izvolite, Zorane.
ispravak. Hvala lijepa. Mislim da je ova odluka veoma obuhvatila sve segmente o jednokomunalnom redu. Kad je čovjek detaljno čita, vidi članke, vidi i ove odredbe kaznene i sve je okej, urađeno, a kako je primijeniti. Ovo što gospodin Emil rekao, treba lobih, evo i na radio postoji Busovaču, ali trebalo bi je staviti na ovaj portal grada Busovača, odnosno Busovača, da se ljudi mogu upoznati. Gledajte u čemu se radi. Ako mi nju danas usvojimo, kazne mjere su, kako ovdje vidim, do 5000. Prvo, ovdje govorimo o upravljanju u komunalnim ovim vodama. Mi znamo da je glavno spremište komunalne otpadavi voda Ivančica, odnosno Kosica. Direkt ide, nema mi kolektor za pročišćavanje ovih otpadnih voda. Koja je tu odgovoran? Koja je kaznena odredba? Pome, usvoji se, odmah je to do 5000 kazni. Da ne kažem, ostali, kaže, držanje životinja. Pa navodi se ovdje u me članku 185, kada je na gradskom području općine Busovača uže urbano područje. Ovo treba ovdje precizirati. Točno to, ta je ulica, odaklen, doklen, zabranje se to i to držanje. Ako, pošto ovo se govori samo o urbanom području, a ne spominju se ulice, mi znamo, osim ovdje ove zgrade oko općine, da ljudi imaju, jer ovdje govori se i životinje i zviri, da ovo treba lijepo da se zna točno kao ulici, jer mi znamo da ljudi drže i kokoške, i svinje, i krave, ma nema što ne služi. A da se to čovjek upoznao sutra, ti je trebao čovjeka, odnosno inspektora, ovo bi samo inspektor da nagrubu si, jer na temelju ove odluke, sad bi on napunio ovaj budžet 3 puta veći nego što smo ga mi usvojili. Je li tako? Mislim, to je zakonske propise. Ma ne, pa u tome i jest problem. Ako se nešto donese, onda se treba pridržavati toga. A ne, moje neću ga. Ovdje nema moje, tvoje. Ovdje, ako se zakon donese, on se mora poštovati. Prema tome, ja smatram da ovu komunalnu odluku, da ovo nam bude kao prvo čitanje, a na sljedećoj sjednici da se ono usvaja. Da ljudi malo prođe, da se vidi, jer na temelju ovoga, ako mi danas usvojili, ko će raditi? Inspektori, ako treba ovi redari, ovdje se spominje redari, koji su to redari, kako, na koji način. Prema tome, treba ovo malo odgoditi, moje prijedlog u ime kluba govorim, da ovo treba malo da bude kao prvo čitanje, a na sljedećoj sjednici da se to usvoji. Jer mi sami ćemo sebe zapetljati ako se ovo ne bude primjenjivalo kako treba. Toliko, hvala. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ? Evo, javlja se gospodin Naser Hadžibegović. Evo, izvolite, Nasere. Nema šta, u pravo je gospodin Emil, samo ja nisam htio da detaljnije obrazlažem, nije ovo nova odluka, ova odluka je kako postoji općina i to, ona je samo malo detaljnije obrađena, jasnija i objavljena je ona na web stranici, mi smo to postavili. I nije tu problem da svak dođe da se detaljnije, nisam vam htio oduzimati vrijeme, više da sad čitam sve što piše, to je to, vi ste u pravu, nema nikakvih problema što se tiče toga i mi ćemo, ako nije problem na radiju Busovače, da se odi, ali to je stvarno konstruktivno od vas. Ovo Zoran što kaže, gospodine Zorane, svi ovi članovi, ovo što se uvelo sad novo, su iz iskustva, iz prakse. Znači, inspektor dođe,
ima i Ekopol CAS, kaže ne mogu ništa zato što nije propisano u odluci. Mi smo, ovo će se sigurno, jer ovo je problematika, ova sadašnja, življenje u lokalnoj zajednici, ovo se mora primjenjivati. Mi smo zato neke ovdje i uveli novine zato što nismo mogli prije. Mi prije nismo mogli sad naraste drvo, pored nekoga hlad, svjetlo, smeta, nismo mogli ništa reagovati tu. Sad se može reagovati, mislim, neće niko, nije niko baba roga pa da nekoga kažnjava, mislim, mi smo svi odavde, ne, pa da nam napamje da nešto radimo što, da bi ulazili u nekakve konflikte. Ali ova odluka, ona je bez obzira, onaj, mislim, tvoja ona diskusija sigurno konstruktivna, što se tiče nekih novina, možda to da se malo detaljnije onaj građani upoznaju, možda je to razlog da danas to ne usvajate, ali mislim da se neće ništa novo desiti. Svaki je more, eno je na web stranici, bit će objavljena oglasni ploča, može se doći vidjeti, ako treba i objašnjavati, ali ovo je sigurno ove stvari što su uvedene, to je iz praktičnih, znači iz praksi primjeri, pa smo mi to ugradili i prijašnja odluka je bila dosta nejasnija, sad je ovo sve jasnije, preciznije, sve što, što se tiče te problematike, kako postupiti u tim situacijama, tako da mislim da nema neki razloga da se to danas ne usvoji, a što se tiče, znači, transparentnog, informisanja građana, to se slaže, nema nikakvih problema, mi ćemo to sve odraditi što treba, da je ljudima što jasnije, da su upoznati sa ovom odlukom i imamo mi zone u općini, tačno se zna šta je gradski dio, šta je prigradski dio, to je definisano drugim aktom, ovdje mi nismo to mogli jer se to definiše zakonom građevinskim, odnosno odlukom zemljištu, to je definisano što vi kažete da se zna dokle je gradski dio, dokle je prigradski, koja ulica i tako dalje. To je to. Hvala. Zahvaljujem. Da li se još netko javlja za riječ? Pa ovako, ukoliko nema, dakle, iz nijedna diskusija, evo koliko, znači nije bilo konkretnog prijedloga za izmjenu nekog člana ove odluke. Mi smo ovu mogućnost, dakle, razmatranja nacrta ove odluke razmatrali na kolegiju kad smo utvrđivali dnevni red i donijeli smo zaključak da se isti dan nacrt, odnosno prijedlog ove odluke objavi na web stranici općine, što je i učinjeno. Zato ne vidim nekakav razlog, dakle, nema zahtjeva za konkretnu izmjenu ovog prijedloga. Stoga ja smatram da nemamo smetnji da ovo usvojimo, a evo u međuvremenu gospodin Marić ponovo javio, pa evo, gospodine, konkretno, evo da vidimo, budući, kažem da je i zaključak kolegije, ne vidim zaista smetnju da ovu odluku donesemo, a onda kroz primjenu će se vjerovatno određene, možda i nelogičnosti pokazati. Mislim, ja sam ovdje konkretno rekao, ova odluka ako se danas primjeni, inspektor komunal, sutra dođe ovdje drvarnice pored općine, mora svako platiti kaznu, nema odobrenja za držanje, to znamo. Doće komunalcu na plac, gospodine, nemaš kolektor, voda ide, sva kanalizacija Busovača ide u Ivančicu, odnosno Lašu, i da ne kaže osnovu. Dajmo, pogledajmo sebi u oči, pa stvarno recimo, onaj drži kokoši, evo ovdje kod mene, konkretno, to nema 200 metara, inspektor dođe, ne smiješ držati kokoši. Molim lijepo. On i ne zna. Da ne kažem, treba točno kazati, ulica ta i ta, dotle je ulica, dotle nema uzgajanja životinja, i da ne kaže neke stvari. Točno da se zna, da se odredi. Ako je ova ulica Nikola Šubić-Zrinski doseže dole do Ciglane, ili do Ciglane je bilo, sad ne znam, ili ova gore prvog ožujka, odnosno Marta, gore do Drage,
da se zna da je to uže prostor uopće ne Busovača, jer je ulica. Jel tamo ona preko one Kozice i Doklen to ulice idu? Da se točno zna, jel Tisovačka? Jel Ravajski put, jel ovo sve? Da se zna točno definira. Zato ja kada treba je odgovoriti. Zbog tih stvari da se to definira. Jer ako bi krenuli rad, ne treba nam kuka za proračun. Proračun je ovo je sve proračun. Isto policija što treba da radi po zakonu, a ne naiđe Zoran, mene će kazniti, naiđe drugi koji udara po cesti, on njega pusti. To je problem. U nama je problem, gospodo. Hoćemo primjenjivati zakon ili nećemo. A federalni zakon je more dobri usvojeno, ali se ne primjenjuje. I zato kad moje, pusti ga. Nemoj, nemoj. A da se provode onako kako treba, ova bi država bila već u Europi. Toliko hvala. Zahvaljujem. Da li ima potrebu, gospodine Nasar? Evo, pojašnjenje još može, može, izvolite. Ove šupe i garaže, definisano je tačno, one ostaju do onaj onaj provođenja zemljišta konačnoj namjeni. Sutra treba da je nešto gdje su ove garaže, oni moraju ukloniti. Dokle god to ne bude, ne mogu se ukloniti. To je to. Ostalo propisano je kroz septičke jame, ovo što se tiče ti fekalni odvodnji, onda ovo što kažete, ja sam rekao, zato sam rekao, kroz odluku o građevinskom zemljištu propisano je tačno dokle je gradski dio, dokle je prigradski dio, tačno ima, to se ne definiše ovom odlukom, ljudi moji. Ne, mislim, to je takav propis, a da li će se ona primjenjivati ili neće, to je do nas. Nema što sad, najgore je kad ti nešto hoš primijeniti, a ne piše, kaže ne mogu, a sad možeš. Mislim da je ovdje sve jasno, baš detaljno objašnjeno što se tiče ovih pitanja gospodina Marića za mene. Evo, sva ova diskusija u stvari govori da nije odluka problem, nego je promocija i provođenje ove odluke. Ništa nije sveto slovo, u slučaju da u primjeni ove odluke bude određenih problema, tu će opet nadležna služba predložiti ovom općinskom vijeću određene izmjene i sve opet ovo govori da je potrebna ova promocija ove odluke i da se, nije ovo novo, ovo je bilo i u staroj odluci, samo na jedan praktičniji način uređeno i prezentirano. Stoga, evo, mislim da je došlo vrijeme da se možemo izjasniti o ovoj odluci, koja je za to da usvojimo prijedlog odluke o komunalnom redu u formi koja je prezentirana i u obliku prezentirano u materijalima, koja je za. Ima li netko protiv? Jedan. Suzdrža? Dva, oprostite. Znači 23 za. 22 za, jel Arfa nam nema, jel da? Aha, 22 za. Dva suzdržana i... Protiv, dva su protiv. Dva protiv, dobro. Prelazimo na 6. točku dnevnog reda, a to je informacija o realiziranim zaključcima općinskog vijeća za 2014. godinu. Pa kao uvod, evo ja ću samo iznijeti nekoliko stvari. Poznato vam je, evo i kad se malo vratimo u dosadašnje sjednice, kroz naše diskusije, kroz naša vijećnička pitanja pokazala se situacija u kojoj smo se nalazili, a to je da smo određene odluke i zaključke donosili, a da nismo imali povratnu informaciju šta su nadležne službe ili nadležne osobe učinile na realiziranju tog zaključka. Koristeći evo i svoje pravo i nadležnost predsjednika općinskog vijeća, ja sam se pismeno prije otprilike mjesec dana obratila načelniku sa zahtjevom da nadležne službe pripreme ovu informaciju o realiziranim zaključcima i odlukama općinskog vijeća za 2014. Zamislila sam da na sljedećoj sjednici bude informacija o realiziranim zaključcima općinskog vijeća za prva četiri ili evo za pet mjeseci 2015. a da u buduće praksa bude da se na svakoj sjednici izvještava šta je urađeno,
po zaključcima sa prethodne sjednice. I evo, mislim da je to jedan korak koji smo postigli u tom informiranju, međusobnom informiranju, ali i nadležnostima. Dakle, da nije uzalud samo ovdje neka problematika razmatrana, neki zaključak donesen, a onda kad ga treba realizirati, ništa od toga. Stoga, evo, u pisanoj formi, zahvaljujem se gospodinu Marću na upozorenju, dakle, dobili ste informaciju o realiziranim zaključcima koje sam osobno, za koje sam imala zaduženje i šta je učinjeno. Dalje, tu je služba za opću upravu društvene djelatnosti također dala svoj odgovor, služba za prostorno uređenje, urbanizam i stambene poslove, služba za financije te služba za lokalni ekonomski razvitak, obnovu i raseljene osobe. Pa evo, ja ovaj put je ovo kao točka dnevnog reda, budući da ima više odgovora, evo stoga dajem ovu, otvaram raspravu po ovoj točci dnevnog reda. Izvolite, ima li netko pitanja, sugestija, komentara, izvolite. Ukoliko nema, dakle, evo, i kroz dosadašnje ovo, kroz rad u kolegiju, procijenjeno da je ovo dobra praksa s kojom treba nastaviti. Nadam se da će se na ovo naviknuti i uglavnom pomoćnici načelnika koji dobiju konkretne zadatke, ali mislim da u svakom slučaju je ovo u redu i ovo je jedna dobra praksa koju drugi već prakticiraju. Prelazimo na petu točku, dakle ovdje nema izjašnjavanja, ovo je informacija. Prelazimo na sedmu točku, tekuća pitanja, da li ima netko nešto? Ukoliko nema, zaključujem rad današnje 22. sjednice. Pozdravljam vas, planirajte sredinom 6. mjeseca sljedeću sjednicu općinskog vijeća. Emle, bit ćemo.